Hello friends, zdravo drugari. Danas ćemo naučiti nove riječi koje su vezane za temu voće, fruit. Neke od voćkica mi naravno već znamo, tako da ćemo ih ponoviti. A i naučit ćemo nove. Pogledajte ove flash kartice. Uvijek možete nacrtati flash kartice sami ili da vam pomognu roditelji kako biste lakše naučili nove riječi. Pogledajte flash kartice, poslušajte i pokušajte da tačno izgovorite njihove riječi. Hajde da ponovimo one voćkice koje već znamo. Apple, jabuka. Banana, banana. Orange, naranđa. Pear, kruška. Lemon, limun. Excellent job, odlično drugari. Pogledajte sljedeće kartice. What's this? Grapes. Grapes. Grožđe. What's this? Peach. It's a peach. Breskva. What are these? These are cherries. Cherries. Višnje ili trešnje. What's this? It's a strawberry. Strawberry. To je jagoda. What's this? It's green and pink. It's a watermelon. Watermelon. Lubenica. What's this? It's a pineapple. A pineapple. Ananas. What's this? It's a kiwi. A kiwi. Kiwi. What's this? It's mango. It's mango. Mango. What's this? Blueberry. Blueberry. Borovnica. What's this? It's a plum. A plum. Šljiva. What's this? It's a melon. Melon. Dinja. Eto, drugari, nadam se da nije bilo teško. Uvijek možete utvrditi nove riječi postavljajući pitanje what's this? What fruit is this? What color is this fruit? Šta je ovo? Koje je ovo voće? I koje boje je ovo voće. A pošto nam dolaze lijepi ljetnji dani i sa sobom donose ovo lijepo, ukusno i sočno voće, pogledajte link ispod ovog videa koji će vam prikazati recept kako da napravite jedan divan voćni sok koji će vas rashladiti. Naravno, izaberite voćkice koje se vama dopadaju i zajedno sa vašim roditeljima, da vam oni pomognu, izrežite te voćkice i smiksajte u svom mikseru ili blenderu i napravite divni osvježavajući voćni sok. Enjoy your fruit cooler or fruit juice. Have a good day. Goodbye.